30. redovna sjednica općinskog vijeća Banovići, koja je bila zakazana za 11. avgust, nije održana zbog nedostatka kvoruma. Naime, na sjednici se nisu pojavili vijećnici nove i parlamentarne većine. Pa evo, vidjeli ste, nismo imali kvoruma. Ja sam ispoštovao sve procedure predviđene poslovnikom radu općinskog vijeća. Sačekali smo da vidimo hoćemo li imati većinu i ono kako poslovnik nalaže još jedan sat dodatnih vremena da se eventualno pojavi većina. Obzirom da nisu došli, sjednica se prekida i u narednom periodu zakazat ću drugu sjednicu, o čemu će svi pismeno biti obaviješteni, naravno sa istim tačkama dnevnog reda koji su bili na današnjoj 30. sjednici. Kako je kazao općinski načelnik Bego Gutić, čiji opoziv traži nova većina u općinskom vijeću, za sada nema posljedica po rad općinskog organa uprave, ali da će u narednom periodu biti neka vrsta parlamentarne krize. Šta dalje, poslovnik je tu precizan, ja sam predsjedavajući u narednom periodu ponovo sa istim dnevnim redom zakazati sjednicu općinskog vijeća, pozvati sve vijećnike, vidjet ćemo hoće li se ta nova većina odazvati na novi poziv predsjedavajućeg općinskog vijeća. Posljedica po rad općinskog organa uprave apsolutno neće biti. Općinski organ uprave, kao što vidite, redovno radi, normalno radi, funkcioniše, građani ostvaraju svoja prava pred općinskim organom uprave i prema tome vidjet ćemo u narednom periodu svakako da će biti neka vrsta parlamentarne krize u općinskom vijeću Banovići, ali kažem nekih ozbiljnijih bitnih posljedica na rad općine Banović neće biti. Dnevnim redom 30. redovne sjednice općinskog vijeća bilo je predviđeno razmatranje prijedloga za sazivanje vanredne sjednice općinskog vijeća na kojoj bi se razmatrala inicijativa pokrenuta od 14 vijećnika za pokretanje postupka opoziva općinskog načelnika te razmatranje izvještaja o radu stalnih radnih tijela komisija općinskog vijeća za period 4. do 6. mjeseca 2023. godine. A vidimo se za jedan sat.